Dragi gledatelji i gledateljice, lijep vam pozdrav. Vrijeme je za posljednji ovogodišnji ljetni džir. Danas smo za vas pripremili pregršt kulturnih, sportskih i glazbenih sadržaja, a evo što vas između ostalog očekuje. Na Pleševici započela berba Portugisca. Održan projekt Čitanje na kotačima. U Zadru je tradicionalno obilježen Hrvatski olimpijski dan. Donosimo detalje izložbe povodom obilježavanja 500 godina od Magellanova putovanja oko svijeta. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. Portugizac je poznato hrvatsko mlado vino, a riječ je o sorti koja se može konzumirati odmah po završetku fermentacije, samo nekoliko tjedana nakon berbe grožđa. Na području Jastrebarskog započela je berba, a kakav je urod i kakva se kvaliteta može očekivati, pogledajte u narednim minutama. Na obroncima Plešivice obilježen je početak berbe Portugisca, zaštitnog znaka plešivičkog kraja. Riječ je o vinu koje sadrži 12% alkohola, sa njega je karakteristična crvena boja s ljubičastim ocijajem. Evo i kakva je za vinare bila ova godina. Ova godina je za nas vinare bila dosta teška, mučili smo se, ali na kraju evo uspjeli smo dobiti iz našeg Portugisca i iz naših ostalih sorta stvarno, ja mislim da jedno jako, jako dobro grožđe i jednu zanimljivu berbu koja će se tek u podrumu pokazati. Sladori su evo ove godine solidni zato što smo imali sada jedan period od 2 tjedna, 3 u stvari sunčanog razdoblja uz neku malu kišicu totalno koja je u stvari napunila te bobe i sad samo dozrijevaju najbolje moguće vrijeme. Kao i svake godine, početak berbe popraćen je tamburašima koji uveseljavaju pjesmom te beračicama u narodnim nošnjama. Vinar Josip Braje pojasnio nam je kako izgleda proizvodni proces vina. Sada krećemo, znači ovo je faza u kojoj ćemo ubrati znači svoje grožđe, preradit ćemo ga. Neka grožđe idu na maceraciju, znači na 2-3 dana na samu bobicu grožđa, a onda se prešaju i pretvaraju u vina. A znači ove sorte koje su visoke znači potrošnje kroz godinu, one znači idu odmah na prešanje, muljanje, prešanje, na taloženje i nakon 2 mjeseca ga već možemo staviti na tržište. S tim da mi naša vina držimo do 4. mjeseca na finim talogima, znači mutna je, i onda u 4. mjesecu radimo taloženje i slanje na samo tržište. Evo i s kojim se problemima vinari suočavaju prilikom proizvodnje vina. Mi sada smo došli u tu fazu gdje uspijemo plasirati sva naša vina kroz godinu i fale nam količine. Sve više vinograda se sječe, sve manje ljudi znači od kojih možete i otkupiti sortu, a uz to pada i radna snaga, znači ne možemo saditi prevelike vinograde da bi mi mogli iz svojih vinograda izlučiti toliko tu količinu koja je nama potrebna. Tako da u skoro vrijeme, ja mislim da ćemo nešto morati promijeniti. Puno je toga sad već na traktorski prošlo, znači puno toga odrađuju traktori, ali još uvijek bez ljudske ruke ne možemo stvoriti pravu kapljicu koju danas pijete. Riječ je o vinu koje brzo zrije, te se u pravilu nakon vrenja pretače i pušta u prodaju, no vinogradari su napomenuli da je riječ o vinu koje je veoma pitko i nakon što malo odstoji. Portugizac za ove kraje vrlo, vrlo bitna sorta, jer je on prvo vino koje dolazi na tržištu iz nove berbe, jedina sorta koja znači uspijeva kod nas i u još par zemalja, znači baš je ono, dobro se snašalo u našim krajevima, ovo podneblje mu paše i smatram da u skoro vrijeme ima dobru budućnost i trebalo bi znači pokazati jako, jako dobre rezultate koje bi sljedeće godine mogli piti, u stvari krajem ove godine na našem tržištu. U travnju ove godine plešivički su vinari proslavili uspjeh na svjetskom natjecanju gdje su osvojili 4 srebrne medalje na Portugizije du Monde u Pečuhu. Portugizec se istaknuo i kao pjenušavo vino. Krenuli smo i u posljednjih godinama u iskorak jedan sa Portugiscima kao pjenušavim vinima, gdje se ovaj kraj i Jaska profilira kao regija pjenušaca. Vidjeli smo da i Portugizac tu nalazi svoje mjesto. Pa evo, ja se nadam da će on i kroz taj kanal i kroz takvu prizmu isto naći još svojih interesenata da ga sačuvamo i da bude ovdje i u budućnosti.
Pročelnik za poljoprivredu, ruralni razvoj i šumarstvo Zagrebačke županije čestitao je svim vinarima koje županija potiče mjerama kako bi nastojala podići interes za vinogradarstvo i općenito poljoprivredu. Pojasnio je na koji način podupire vinogradare Plešivičkog kraja. Imamo za sve naše vinogradare i vinare imamo poticaje od sadnje do marketinga i do izgradnje ovakvih objekata kao da smo ovdje sada. Mi na razini godine, prijašnjih godina kad govorimo o 1 000 000 kuna, negdje sad oko 133 tisuće eura otprilike ulažemo, usmjerujemo prema ili oni to potroše, naši vinogradari i vinari. A Portugizac se također tu među isto može se ostvariti ako je profesionalni poljoprivrednik i ako je mladi nosi gospodarstva kao što je Josip, može ostvariti 70% prihvatljivih troškova potporu, maksimalno 15 tisuća eura. Direktorica turističke zajednice Jastrebarskog najavila je događaje koji će se održati do kraja ovog mjeseca u ovom kraju. Pojasnila je i važnost Portugisca za Plešivički kraj. Ove godine se održavaju 30. dani vina koji će se održati od 29. rujna do 1. listopada u Perivoju dvorca Erdedi, pregršt vinskih radionica, dobre zabave koje će obilježiti 14 vinara i moći će svaki od posjetitelja upoznat vinara, čut priču o vinu koje ga zanima, ali i kušat najbolje što Plešivica nudi. Portugizac je bila polazna točka Plešivice u vinskoj sceni Hrvatske, tako da moramo vrednovati i gajiti i njegovati sam Portugizac i ovaj običaj branja Portugisca. Berba Portugisca je još jednom potvrdila kako će se tradicija vinarstva nastaviti još mnogo godina. Ispred osnovne škole Podrute svratio bibliobus koji je predstavljen radoznalim učenicima. Aktivnosti tog projekta Čitanje na kotačima koje je provodila gradska knjižnica i čitaonica Novi Marof. S ciljem popularizacije knjige, ljubavi prema knjizi i čitanju kao kvalitetnom provođenju slobodnog vremena održano je događanje Vršnjačka promocija knjige. Ovom aktivnošću završen je projekt Čitanje na kotačima koji je provodila gradska knjižnica i čitaonica Novi Marof. Obilazimo osnovne škole i uključujemo djecu nižih i viših razreda u upoznavanje s fondom bibliobusa, načinom funkcioniranja posudbe i danas želimo da djeca razgledaju fond, upoznaju se s fondom. Imat ćemo i da pojedina djeca znači odaberu neku knjigu, predstavaju da vele zašto su ju odabrali i pročitaju neki ulomak iz te knjige. Prvi je to bibliobus u Varaždinskoj županiji kojim se već 2 mjeseca dostavljaju knjige na teritorijalno izolirana područja grada Novog Marofa i općine Breznički Hum. Grad Novi Marof obuhvaća 23 naselja koja mi pokrivamo našim bibliobusom. Partner nam je i općina Breznički Hum gdje također obilazimo sva njihova naselja i možemo reći stvarno da je odaziv veliki. Budući smo krenuli u ljetnim mjesecima kad je i manje ljudi doma i na godišnjim odmorima su. Zapravo smo imali jako veliki odaziv s obzirom da nova usluga nismo očekivali. Područje Brezničkog Huma smo uključili iz razloga jer u našoj matičnoj knjižnici imamo jako velik broj korisnika s te općine. I djeci je jako dobro došao bibliobus kroz ljetne praznike jer su se tu dolazili način na pojedina stališta igrati, družiti i čitati. Tako da evo, svrha projekta je da znači, dovezemo knjigu do teritorijalno izoliranih područja, da ljude kojima knjiga nije toliko dostupna i udaljena, da ih zapravo približimo čitateljima. U bibliobus koji je svratio u njihovo dvorište rado su zavirili učenici osnovne škole Podrute, te nam otkrili nešto više o svojim čitalačkim navikama. Volim čitati neke romane i to su mi jako zanimljivi, to su mi jako zanimljive knjige i volim čitati tako lektire i to. Koje su ti najbolje knjige? Vlak u snijegu, pa Pinokio i to su mi neke 2 od najdražih knjiga. Jel ti se sviđaju knjige koje dobiš za lektiru? Pa da, dosta mi se sviđaju. Ima neke koje mi se baš ne sviđaju, a mi u većinom se sve sviđaju. Koliko često čitaš? Pa čitam svaki mjesec svaku lektiru i volim pisati o lektirom. Volim čitati jer je to zdravo, volim čitati Gregov dnevnik, dnevnik Pauline P, bajke. A koja ti je najdraža knjiga? Gregov dnevnik. A zašto? Pa zato je jako zanimljiv, ima puno priča
i baš je zanimljivo. A danas ste razgledali Bibliobus, jel ti se sviđa? Što misliš o takvom projektu? Bibliobus je jako zanimljiv i baš je dobri. Volim čitati jer želim naučiti neke nove riječi koje prije nisam znao, pa zato. A zašto je još važno čitati osim učenja novih riječi? Pa da znamo pisati neke riječi i možemo nešto još više naučiti od drugih riječi, da spajamo druge riječi. Kakve knjige voliš čitati? Pa volim čitati 101 Dalmatina, volim i romane čitati svakakve i neke crtiće koje ima i filmova, ali ima i knjiga. Svoje su omiljene knjige predstavili i čitanjem na glas. A koju knjigu si ovdje odabrala? Nemaš pojma, Grizlijan. A zašto baš ovo? Pa zato što sam već to čitala i znam riječi. A o čemu se radi u knjizi? Pa tražio je Grizlijan jelo, ali nije mogao naći i onda mu je jedna koka dala jelo. Mjesto toga veselog je fučkao i nastavio gledati leptiriće u zraku, cvjetiće u travi i oblake na nebu. Gledala sam ovu knjigu jer je kao film super. Tako. A koju knjigu si je dobro? Igra prijestolja. Morali bismo krenuti natrag. Požuravao ih je Gareth dok je u šumu sve više opajao mrak. Koju knjigu si odabrala i zašto? Družba pere kvržice, zato što mi se naslov jako svidio i mislim da je jako zanimljiva. Jesi možda već pročitala ili? Pa pročitala sam pola i jako mi se sviđa. Zanio se pa je ovako razmišljao. To imamo i mi. Vode kod mlina, divno je jezero. Palača je kuća kod mlina. Mama je opet upita gdje radi Deli. Gdje radi? Deli odgovori, je li važno? Ako vam kaže, znam što će se dogoditi. Cijela će mi obitelj doći na posao knjaviti me, to joj je dobra ideja. Sad mi je baš stalo da saznam. Delija mrzovoljno kaže, idem sad, a doma ću doći kasno jer radim. Osim ispred osnovne škole Podrute, Bibliobus je svratio do osnovnih škola Breznički Hum i Novi Marof, te područnih škola Završje i Remetinec. Ukupna vrijednost projekta je oko 273 tisuće eura, a sufinanciranje iz Europskog socijalnog fonda i državnog proračuna. U Zadru je tradicionalno obilježen Hrvatski olimpijski dan. Zapaljen je olimpijski plamen i podignuta olimpijska zastava, te demonstrirana znanje i vještine popularnih atletskih disciplina. U Zadru je tradicionalno obilježen Hrvatski olimpijski dan. Sportska zajednica grada Zadra i Sportska zajednica Zadarske županije i ove godine poduprli su ovu manifestaciju koja doprinosi očuvanju sjećanja na davnu 1991. godinu kada je osnovan Hrvatski olimpijski odbor. Na atletskoj stazi Sportskog centra Višnjik zapaljen je olimpijski plamen i podignuta olimpijska zastava. Evo paljen je plamen. Djeca iz Zatorskog Bala Stepinac održali pokazne vježbe, trčanje preko prepona, niski start, visoki, razne vježbice. Evo, ponosni smo evo da smo mi ove godine odabrani ispred sportske zajednice grada Zadra, županijske zajednice i da smo tradicionalno obilježili ne samo na sportskom centru Višnjik, nego evo prije dva sata smo i u osnovnoj školi Zadarski otoci pred 150 djece isto tako demonstrirali štafetno trčanje, preponsko trčanje, gdje smo evo ti najmlađima pokazali malo kraljicu sportova i približili smo im malo kroz razne vježbe na njihovo zadovoljstvo, a evo isto tako smo imali jednu kratku povijest događanja, odnosno osnivanja olimpijskog odbora. Članovi atletskog kluba Alojzije Stepinac demonstrirali su znanja i vještine popularnih atletskih disciplina. Pošto sam prije trenirala ples, završila sam glazbenu osnovnu za ples i onda nisam imala što raditi. I onda sam se, pošto mi prijateljice neke idu tu, pa sam pomislila da bi mogla probati i eto, svidilo mi se. Dobar je osjećaj kad radiš drugačije treninge, ovako ovi tu skaču dalje, onda ja moram onako 2 km trčati na stazi. Ali dobro je. Ima dana kad su onako malo lakši, laganija, ima dana kad moram nešto teško raditi. Važno je promicati olimpijska načela izvrsnosti, razumijevanja, mir i solidarnost među ljudima, a jednako tako je važno bavljenje sportskom aktivnošću, podsjetio je atletski trener Slobodan Miolović. Pa evo, starije generacije jako dobro znaju da nekad su roditelji
zvali djecu da uđu u kuću, malo da jedu, da se malo odmore od igara. Evo, danas smo došli u neku obrnutu situaciju, da molimo djecu da odu malo na zrak, da se malo poigraju i potrče, a to nam govori evo, da smo mi kao društvo nekako, koliko smo otišli tehnološki naprijed, otišli smo mali duhovno i fizički u tom smjeru natrag. A nadam se evo, da tu treba naći neki balans, da nije dobro sad ni previše ni vani ni u kući, ali da tu nekakav omjer da bude negdje 50-50 i da nekako tim našim mladima omogućimo normalni psihofizički razvoj. A nama je radost evo, kad nam dolaze u klub već od naših atletičara i djeca, znači da je tu jedna velika široka obitelj i ja ovim putem pozivam evo, sve djece ne samo u Atletsku Lozu Stepinac, nego općenito da se upišu u atletiku, temeljni sport, znači svih sportova. Jer iz nje jednostavno sve proizlazi. Evo, nadam se evo, da ćemo imati i veći priliv djece, a nadam se evo, vidimo da je atletika u Zadru po osvojenim medaljama i rezultatima državnim prvenstvima sport broj 1. Dodajmo još kako je osim na Višnjiku Hrvatski olimpijski dan u Zadru obilježen i na igralištu osnovne škole Zadarski otoci. Prošlo je gotovo 500 godina od Magellanova putovanja oko svijeta, kojem je potvrdio znanstvenu hipotezu da je Zemlja okrugla, unatoč tadašnjoj dominantnoj doktrini crkve da je Zemlja ravna ploča. Tim je povodom otvorena izložba i u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu u suradnju s veleposlanstvom Čilea. U današnjem je svijetu podrazumijevajuća spoznaja kako je Zemlja okrugli planet, no prije 500 godina samo je rijetkima bilo dopušteno o tome raspravljati, a samo je jednoj osobi bilo dopušteno to i dokazati, portugalskom istraživaču Ferdinandu Magellanu. Povodom 501. godišnjice Magellanove ekspedicije kojom je oplovio Zemlju, otvorena je izložba ilustracija i grafika te geografskih karata u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici u suradnji sa veleposlanstvom Čilea, kojom se slavi ta važna obljetnica. Izložba je zapravo putujuća izložba, ona je već gostovala u nekoliko zemalja i institucija u svijetu. Izložba je nastala u suradnji Nacionalne knjižnice Čilea, veleposlanstva Čilea u Hrvatskoj i Instituta Camões. Izložba se temelji na dokumentima iz knjižnica i arhiva različitih zemalja, znači tu su Čile, Španjolska, Portugal, Italija, čak i Sjedinjene Američke Države. Osim toga, tu su ilustracije jednog čilenskog autora i ta izložba je namijenjena zapravo pregledu, davanju pregleda cijele te jedne velike ekspedicije kojem je dokazano da je Zemlja okrugla. Osim spoznaje da je Zemlja okrugla, Magellanova ekspedicija predstavljala je pravo istraživačko vrelo i za mnoge znanstvenike s područja sadašnje Hrvatske. Ova izložba je naravno značajna zbog toga što su i naši istraživači kroz stoljeća doprinijeli otkrivanju detalja i detalja o našem svijetu, naši pomorci, naši drugi istraživači poput braće Seljan, Jože Horvata ili Mate Šimunovića su proputovali cijeli svijet i dokumentirali ono što su pronašli. Izložba se sastoji od 4 dijela. Prvi dio daje pregled u geopolitičke trgovinske motivacije samog istraživanja. Drugi dio je posvećen znanstvenim i tehnološkim dostignućima koji su omogućili samooplovljavanje. Zatim imamo detalje o tome ko je sve sudjelovao od poznatih osoba u ekspediciji, kojim brodovima su plovili i na koji način su to ostvarili, naravno povezano uz sve važne datume. I na kraju, ali ne manje važno, je priča o domorodačkim narodima koji su živjeli na tim prostorima koje je Magellanova ekspedicija otkrila, a koji su zapravo u doticaju sa Evropljanima puno toga izgubili i propatili da bi se tek u zadnje vrijeme njima posvetila pažnja, znači njihovim kulturama i povratku njihove važnosti na tim prostorima. Španjolske imperialističke sile ostavile su i negativan trag na domorodačkom stanovništvu zemalja koje su oplovili, počevši od prisilnog pokrštavanja koje su nastavili kasnim dolaskom konkvistadora, vojnih pustolova, čineći i mnoge druge okrutnosti, pljačke zatečenih civilizacija te pokušaj istrebljenja. U zadnje vrijeme i na drugim
u drugim sferama društvenog i kulturnog života vidimo takve trendove i takve pomake u promatranju nasljeđa i vrijednosti tih naroda, pa tako i muzeji i knjižnice u zadnje vrijeme sve materijale koje čuvaju, a koji nisu nastali na njihovim prostorima, zapravo su u procesu povrata originalnim, znači izvornim vlasnicima. Osim izložbe, veleposlanstvo u Čileu je doniralo jednu značajnu literaturu koja se sad nalazi kod vas u rukama, pa možete nešto reći o njoj samoj? Da, ova knjiga je zapravo proširena izložba koja se može vidjeti ovdje na 21. panou i sadrži, znači, sve preslike, sve materijale koje se mogu vidjeti. Proslava istraživačkih ekspedicija i dostignuća nije okončana prikazom Magellanova oplovljavanja zemljom, s obzirom da je u planu nacionalne i sveučilišne knjižnice organizacija još jedne značajne manifestacije. Krajem ovog mjeseca, 29.9. je i Europska noć istraživača, ona je posvećena razvoj takozvanog plavog društva, odnosno onim regijama koje graniče sa morima i sa oceanima, tako da će se zapravo jako lijepo tematski poklopiti s tim događanjem. Tijekom pokušaja prisilnog pokrštavanja lokalnog stanovništva na otoku Cebu na Filipinima, Magellan pogiba, no unatoč tome jedini preostali brod s posadom oplovljava Rt Dobre Nade, nakon čega se vraćaju u Španjolsku 6. rujna 1522. godine. Na taj način ostvaren njegov plan putovanja oko svijeta, a posthumno mu je dodijeljena i plemička titula i grb. S vama smo za nekoliko trenutaka. Narodna knjižnica i čitaonica Lekenik kao nositelj projekta uz općinu Lekenik, udrugu 5+ i Agenciju lokalne demokracije Sisak na završnoj konferenciji predstavila rezultat projekta Putujuća knjiga Bijelog Lopoća. Projekt je financiran europskim sredstvima, a provedba je trajala 24 mjeseca. Nabava bibliobusa koji je osigurao dostupnost knjige za svih 18 naselja u sastavu općine Lekenik, te više od 180 besplatnih radionica za razne skupine stanovništva, tek su dio rezultata dvogodišnjeg projekta na području općine Lekenik, nazvanog Putujuća knjiga Bijelog Lopoća. Putujuća knjiga Bijelog Lopoća ne bi bila putujuća kada u sklopu tog projekta ne bi bilo nabavljeno vozilo. Znači, nabavljen je bibliokombi u vrijednosti od 916.750 kuna. Nabavljene su knjige u vrijednosti od 100.000 kuna, znači nabavljeno je 1043 naslova i trenutačno smo u procesu izgradnje garaže za taj naš kombi, čija je vrijednost 15.825 kuna. Mi ga od milja zovemo bibliokombi, premda se zove bibliobusna služba, ali on je naš ljubimac novi. Projektom se željelo poticati čitanje i razviti čitalačke kompetencije stanovnika s područja Lekenika i podići javnu svijest o važnosti čitanja za osobni razvoj i društvenu integraciju. Postigli smo ono što smo htjeli, povećanje socijalne uključenosti pripadnika ciljanih skupina kroz razvoj čitalačke pismenosti, jer znamo da ako razvijamo čitalačku pismenost, da ćemo poboljšati naše vještine, potaknut ćemo nezaposlene na učenje, na prekvalifikaciju, na stjecanje novih znanja. Starijim osobama smo omogućili informacijsko opismenjavanje. Postigli smo to da imamo veći broj korisnika knjižnice, lakši pristup knjizi i znanju. Ukupna vrijednost projekta veća je od 515 tisuća eura. Od toga je Europska unija iz Europskog socijalnog fonda sufinancirala gotovo 438 tisuća eura, te Ministarstvo kulture i medija nešto više od 77 tisuća eura. Vjerujem da će i ovaj bibliobus, koji evo kao što sam već čula i obilazi, ne da će obilaziti, nego vi to već činite, 18 naselja općine Lekenik, donijeti ljudima ne samo knjigu, ne samo izvor informacije, razbi brige i znanja, već i učvrstiti osjećaj da su uključeni u svekoliki kulturni život, jer ovim putem kultura dolazi na kućni prag i dohvatljiva je svima.
Dostupnost knjige, kao što svi znamo, važna je od najranije dobi i širenje mreže pokretnih knjižnica. Vjerujem da doprinjećemo i nacionalnom programu poticanja na čitanje djeci od najranije dobi. Najudaljenije mjesto je 35 km odavde, a toliko vam ima, evo isto skoro, ne skoro, nego ima do grada Zagreba. Tako da evo ta naša teritorijalna rasprostranjenost i nabavka bibliokombija je omogućila isto tako dostupnog knjige svakome tko naravno želi čitati, a evo vidi se da zaista postoji interes i to je nešto što ćemo mi nastaviti u budućnosti. S ovim je projekt Bibliokombija ne završava, on će i dalje imati svoju naravno ulogu koju je započeo, ali evo vjerujem da će još nekih projekata biti koji će kroz segment knjižnice u narednom razdoblju obogatiti isto tako i naš knjižni fond. U sklopu projekta Putujuća knjiga Bijelog Lopoća organizirane su i brojna događanja, od radionica za učenike i umirovljenike do radionica cjeloživotnog obrazovanja, kao i kazališne predstave, večeri poezije i noć bibliokombija. U sklopu cjelogodišnjeg koncertnog programa Urbofon Live Zadrani su imali prilike poslušati Mjač i djecu, koji su bili nominirani u kategoriji Veliki prasa godine na dodjeli ovogodišnje nezavisne glazbene novinarske nagrade Rock and Off. Nakon ljetne pauze ponovo oživljava program Urbofon Live-a posvećenom razvoju urbane glazbene scene. Ovaj mladi program svojim je kvalitetnim sadržajima već pronašao svoje mjesto na urbanoj sceni ne samo Zadra, već i čitave Hrvatske. Urbofon Live je počeo s početkom ove godine kao jedna inicijativa da se u Zadru pokrene cjelogodišnja koncertna scena. Odnosno, u vrijeme kad nije ljeto i kad nema puno događanja u gradu, da grad zaživi, da ljudi mogu disati kao u nekim drugim gradovima, odnosno da se stvori klubska scena, odnosno koncertna scena. E sad, nekako nam fali klub i zato možda mnogi ljudi misle da se ne može tako što dogoditi, ali mi smo zapravo rekli da nije važan prostor, nego ljudi koji će doći i podržati gdje god taj prostor bude. Tako se i pokazalo da smo zapravo kroz nekoliko zadarskih prostora, počevši od Providurove palače, znači od multifunkcionalne dvorane, odnosno polivalentne dvorane, pa evo do sada kad smo u Centru za kreativne industrije isprobali nekoliko dvorana, nekoliko prostora i doveli u Zadar zapravo ljude koji trenutno su ono pri vrhu nekakve glazbene scene za koju ne znaju mnogi zato što nisu, ajmo reći, toliko marketinški još razvikani. Nastavak sezone otvoren je Rock-off turnejom, uspješnom platformom koja se brzo razvija. Ovakav je sadržaj nedostaja u urbanoj sceni. U Zadru su ovom prilikom svoje nove albume predstavili zagrebački garaž band Djeca i mlada izvođačica Mijač. Pa što se tiče albuma, baš sam to neki dan razmišljala, meni je puno draže raditi album ili EP koji sam radila prošle godine u 9. mjesecu, jer mi je jako lijepo dati odjednom više pjesama i nekih više emocija, više priča nego kada se ide single po single. A što se tiče te neke težine, mislim da je puno znači upravo ovi live nastupi, jer se nekako prikažeš ljudima koji možda i nisu znali za tebe i ona ti šalju poruke, joj vidjela sam te to i to super si bila, sad ću te početi slušat. Tako da eto, mislim da je zapravo nastup jako puno znači za to. Organizatori Urbofona od početka godine trude se organizirati po jedan koncert mjesečno. Do kraja godine Zadrane i njihove goste očekuju još dva koncerta kroz listopad i studeni. U sklopu obilježavanja velike obljetnice 250 godina Varaždinskog groblja, Varaždin je domaćin stručnjacima iz javnih ustanova, komunalnih poduzeća, jedinica lokalne samouprave, znanstvenicima te dobavljačima tehnologije i komunalne opreme, okupljenima na prvom međunarodnom znanstvenom stručnom skupu posvećenom grobljima. Uz Parkove Varaždin u organizaciju prvog međunarodnog znanstveno-stručnog skupa o grobljima na kojem su se okupili stručnjaci iz cijele Hrvatske te susjedne Slovenije, uključili su se Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti te pokrovitelji Hrvatska gospodarska komora, grad Varaždin i udruga gradova. U sklopu stručnog dijela skupa, osim povijesnih tema o osnivanju i upravljanju grobljem, raspravljalo se i o unapređenju sustava upravljanja otpadom na groblju, zaštiti i održavanju zelenila, digitalizaciji pogrebnih usluga, umjetnoj inteligenciji,
edukaciji na grobljima te informatizaciji upravljanja grobljima. Ja uvijek govorim da su groblja grad u gradu. Kad malo bolje pogledate, tam su ljudi, imamo objekte, imamo staze, zelene površine, videonadzore, ograde. To je dosta kompleksni problem kojeg naši građani, u stvari, mi to radimo u nekakvoj tišini, vidite i sami na našem groblju. Povremeno vam proviri neki naši djelatnici sa nekakvim alatom i strojevima, nekakvu tišini. Mi sve to održavamo i građani vrlo često nemaju niti dojam kompleksnosti svega toga. Oni u stvari dođu na ukop i izraziti, posjetiti grobove svojih najmilijih, ali ne vide često kada se sve događa oko toga. Godinama, desetljećima, sad već i stoljećima, gradsko groblje u Varaždinu dom je mnogobrojnim Varaždincima. Prepoznato u europskim i svjetskim okvirima kao spoj hortikulture i umjetničkih spomenika, Varaždinsko groblje podiže ukupnu vrijednost hrvatske parkovne arhitekture i pokazuje model uređenja koji, kako struka kaže, treba slijediti prilikom uređenja groblja. Varaždinci su ponosni na svoje groblje i mi pokušavamo groblje očuvati. Znači, imamo velikih problema, ja ne znam koliko je Jelena rekla, rađene su kompletne analize tla, tlo je zapravo mrtvo, sabijeno, nema jedne gliste u tlu i vrlo teško je očuvati sve ove tuje. Sad ćemo početi sa revitalizacijom u jednom dijelu, brinemo o groblju koliko možemo, zato jer je to zaista vrlo vrijedan spomenik parkovne arhitekture, dakle to je grobljanski park. Višestruka je važnost i uloga groblja, ne samo kao mjesta ukopa, čulo se na skupu. To je i prostor koji treba održavati, koji je, ima niz kulturnih spomenika i značajnih objekata. To su prostori sa bogatom hortikulturom. U zadnje vrijeme jako puno kao grupacija radimo i na turističkoj promidžbi groblja, tako da smo uključeni u turističke rute i turistička je jedna od destinacija i ruta europskih je i ruta europskih groblja. U prvoj fazi su bili uključeni groblja u Karlovcu, u Rijeci i u Zagrebu i vjerujem da će se i Varaždin sa svojim znamenitostima uključiti i biti na sajmu turizma tijekom sljedeće godine. Podršku Varaždinskom međunarodnom skupu, kao i čestitka za ovaj veliki jubilej, stigla je od kolega iz Europskog udruženja. Udruženje Europsko pomembnih pokopališč je najvećja i najpomembnejša organizacija v Evropi, ki predstavlja pokopališča kot pomemben del kulturne dediščine vsakega mesta. V tem združenju je preko 180 članov iz 24 evropskih držav, preko 100 evropskih mest in gotovo je Varaždin eden najbolj aktivnejših članov in s svojo krajinsko arhitekturo pravzaprav eden član, ki kaže, ki daje največjo ali pa eno izmed največjih dodanih vrednosti evropskim pokopališčem, te zgodbi evropskih pokopališč za svojo krajinsko arhitekturo. U sklopu dvodnevnog boravka u Varaždinu okupljeni su imali prilike razgledati Varaždinsko gradsko groblje te Židovsko groblje. Tematsku izložbu otvorenu povodom 250. obljetnice groblja u kripti crkve Svetog Nikole biskupa te se upoznati s električnim vozilima koja se koriste u održavanju Varaždinskog groblja. A s obzirom na to da su upravo varaždinski parkovi pioniri u primjeni zaokruženog sustava elektromobilnosti u svojoj djelatnosti. Nakon 5 godina stanke zbog pandemije koronavirusa, a potom i zbog potresa u Sisku, su se okupili članovi udruga osoba s invaliditetom iz cijele Hrvatske. Nastavljena je tako tradicija duga punih 20 godina. Kao i godinama prije, jubilarni 20. susret osoba s invaliditetom iz cijele Hrvatske u Sisku je održan pod utvrde Stari grad. Organizator okupljanja kojem se osobe s invaliditetom rado odazivaju, Sisačka je udruga osoba s invaliditetom distrofije, cerebralne i dječje paralize i osoba s ostalim tjelesnim invaliditetom. Došlo je iz 17 udruga, naravno po mogućnostima u ovoj situaciji ekonomskoj i financijskoj, broj ljudi, 110 ljudi se odazvalo, što sam ja zadovoljan, morali smo smanjiti broj ljudi u odnosu na prije. Na druženje i zabavu, ali i natjecanja u visećoj kuglani, belotu, šahu i pikadu, došli su i prijatelji iz Ivanca. U udruzi nas ima za sada 350 članova,
a ova druženja nam znače jako puno, jer ovoga mi vraćamo i imamo dobru suradnju sa ostalom udrugom iz Siska i sa ostalim ovim tjelesnim udrugama koje je na našem području Hrvatske. I ta udruženja da sakupljamo i razmjenjujemo mišljenja, razmjenjujemo iskustva, i to nam jako, jako puno znači, i ujedno se malo podružimo, da izađemo naše osobe s invaliditetom malo van, da nisu stalno u kući, da osjete se da nisu sami i to. Pozivu na druženje u Sisku odazvali su se i Bjelovarčani. Pa svakako je to jedan lijep oblik socijalizacije prije svega, jer dolaze ovdje osobe različitih invalidnosti, pa tako se upoznajemo, razmjenjujemo svoje iskustva, prije svega to dolazi i korisno, jer kao što znate, naše udruge funkcioniraju na principu projekata. Pa onda međusobno razmjenjujemo različite iskustva, kako to radi, što radi, ali svakako dolazi prije svega najvažniji socijalizacija, druženje, što ono što je nama osobom s invaliditetom nepotrebno. Susrete godinama podupire i Sisačko-moslavačka županija. Drago nam je da kao Sisačko-moslavačka županija možemo ugostiti 20. susrete osoba s invaliditetom ovdje na području naše županije, u našem glavnom gradu naše županije, u gradu Sisku. Mi kao županija posebno imamo osjećaj prema najpotrebnijim građanima našeg društva, to su osobe sa invaliditetom, naravno u okviru svojih mogućnosti podupiremo radove udruge, pa podupirili smo i danas i ovaj susret. Kao županija također, s obzirom da radimo puno projekata, puno objekata obnavljamo, jedan od glavnih prioriteta nam je da svi naši objekti budu prilagođeni za pristup osobama s invaliditetom. Na tom inzistiramo kao naše javne ustanove, tako i za naše škole i sve u principu objekte koje Sisačko-moslavačka županija ima nadležnosti. Našim udrugama želim čestitati na angažmanu, radu, što rade, što se trude, a mi kao županija uvijek ćemo i staviti na dispoziciju, na raspolaganje. Cjelodnevni susret bio i prigoda za sportska natjecanja te dodjelu pehara najboljima. No svi su složni kako im je susret sa starim prijateljima iz cijele Hrvatske, pa i sklapanje novih prijateljstava ipak najvažnije. Prilog po prilog i stigli smo do kraja posljednjeg ovogodišnjeg ljetnog džira. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Srdečan pozdrav!